Kolege i kolegice, otvorena je rasprava po zaključku. Da li neko želi učešće u raspravi po zaključku, predloženom zaključku? Ne. Zaključujem raspravu po zaključku. Moj ima nos. Opet puta zovem, evo, pa ne možemo ovako. Tačku će se dati. Trebalo po Ja krenem, oni kažu ne može ovaj. Hoćemo li kolege početi već? Samo malo. Poštovani kolege i kolegice, molim vas, ako je pauza 5 minuta, da ispoštujemo ti 5 minuta. Ako vam treba još 10 minuta, ja ću vam rado dati još 15 minuta na pauzi, ali da se ispoštuje ono vrijeme. Pa mislim, ovo je do krajnosti već. Pa što mi da sam sazvao sjednicu vijeća u 16.00, ne bi završili do 3 sata ujutro. Dajte malo, dostojite se. I nemoj da se vraćamo na tačku broj 9 izvještaja skupštine javnog komunalnog preduzeća o ovim financijskom poslovanju. Mislim, hvala lijepo. Dajte, razumite se. Izvolite, gospodine Nijazem. U redu je, Mamutić, gospodine Mamutić, i vas. Zahvaljujem se, predsjedavajući. Izvolite, gospodine Mamutić. Na relaksiranju atmosferi. Duži smo mi ovdje odgovor, već dugo se vrti, evo, ponavljam se, godinu i pol ista priča. Istina je da u važećem cjenovniku koje je donijelo općinsko vijeće, ne u ovom sazivu, ali općinsko vijeće u nekom drugom sazivu koji je važeći, stoji napomena u slučaju odvoza smeća na deponiju Moćanica primjenjivaće se cijena od 3 marke i 27 po članu. 3,27, to stoji. Međutim, te kalkulacije su rađene, svi znamo, prije nego što se vozilo na deponiju Moćanica. Problem sa deponijom Moćanica je nastao negdje u junu, julu 2017. godine. Nadzorni odbor zajedno sa menadžmentom je pustio 2 ili 3 mjeseca da vidimo koji su troškovi i uradio realne kalkulacije koje su pokazali se cijena sa marku 40 mora povećati. Ali kalkulacije su pokazali da to ne mora biti 3 marke 27, nego 2 marke i 70. I naš dopis preko skupštine i urgencija i prijedlog cjenovnika već godinu i nešto ovdje kruži, ja ne znam gdje, da li kod vijeća, kod nekih službi, kod načelnika. Mi tražimo svo vrijeme da ne idemo na račun građana i ako smo morali pojačati cijenu, da to ne bude 3 marke 27, što je primjenjivo i trebalo biti primjenjivo, nego 2 marke 70, odnosno da se o tom cjenovniku raspravi i konačno evo ova javna rasprava, ako se održi, ona bi konačno kazala je li naš prijedlog realan. Mi smatramo da te 2 marke 70 jesu realne i nije nikako trebalo ići na uštap građana u 3 marke 27. Pa šta ovo govori? Da je komunalno preduzeće zajedno sa direktorom preuzelo na sebe značajnu odgovornost samo zato da zaštiti te iste naše građane. To je ta priča. Istina je da i općinsko vijeće i načelnik intervencijom u budžet pomagali komunalnom preduzeću i mi smo mogli da opstajemo i nije bilo ni dijelom ni potrebe za tolikom intervencijom. Sada u 2019. nije predviđeno iz budžeta ništa. Komunalno preduzeće, ako se ovo ne riješi u nekom kvalitetnom roku, bit će prisiljeno da primjeni taj cjenovnik 3.27, ali ja smatram da onda odgovornost nosimo zajedno svi, jer je problem delegiran svima, godinu i pol stoji.
Ja vas molim još jednom na razumijevanje, dajte da idemo u javnu raspravu koja će možda pokazati da i 2,70 marke nisu realne, nego su 2 marke, marka 4 iz nek to pokaže, da jednom iz toga izađemo, da ovo općinsko vijeće kaže kalkulacije su ispravne, realne, skupe su za građane, mi ćemo subvencionirati ili komunalno preduzeće treba da uradi ovo ili ono. Ovo je za mene put koji će na kraju dati pravo rješenje, ova javna rasprava koju ja smatram treba podržati. Mi u komunalnom preduzeću svjesno zbog građana izbjegavamo primjenu cjenovnika 3.27 i molimo da svi zajedno ovdje preuzmu odgovornost da ne teretimo građane sa markom 3.27 jer nije realna. Nije realno iskalkulisana jer ti troškovi tada nisu bili kad se kalkulisali. Nastali su i sad su realno iskalkulisali. Eto toliko. Zahvaljujem gospodinu Humkiću. Izvolite gospodine Latifoviću. Ako ćete gospodine. Samo da kažem, možda evo neko od nas trebao i drugi reći, ja obzirom da opski način nije predlagač, znači ali naravno zatraženo mišljenje opskog načelnika. A mišljenje opštinskog načelnika otprilike isto kao što sam ja govorio, imao potrebe, ja samo nekoliko, evo ovo dole, neću sve čitati. Mišljenje opštinskog načelnika da nacrt odluke o izmjena cjenovnika komunalnih usluga i način plaćanja komunalnih JKP radnik ne treba prihvatiti dok se ne izvrši analiza cjelokupnog cjenovnika i aktivnosti u JKP radnik d.o.o. Zavidovići koje eventualno nisu obuhvaćene cjenovnikom sa ciljem da se gdje god je to moguće obezbijedi i raspodjela sredstava na aktivnost odvoza i odlaganja otpada kako ne bi došlo do skupljenja ove usluge za građane i privredne subjekte na području općine. Znači, ovo sam sad slučajno, kad sam sjeo onda nisam ovo ni vidio do sad, znači ovo je isto ono što sam ja predložio, znači isto, znači načelnik također ovo ne podržava kao i evo nekoliko vidio. Zahvaljujem. Izgleda, hoće da se poskupi. Ja ću vas u red. Da li iko ima, da li, ne. Dajem zaključak, predloženi zaključak na glasanje. Ko je za usvajanje predloženog zaključka? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za predloženi zaključak glasalo 14 za, ništa protiv. Ako niste sigurni. Dajte još jednom da dignite ruke slobodno. Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za predloženi zaključak glasalo 16 za, protiv, ništa, 8 uzdržan, isti usvojen. Nacrt odluke o izmjeni cjenovnika komunalnih usluga i način plaćanja komunalnih usluga javno komunalno preduzeće d.o.o. Zavodići upući se na javnu raspravu. Ne završim, pa ne gledaš tamo, ja držim ruku. Izražavam sumnju u tačnost brojanja i tražim da se pojedinačno izjašnjava. Molim vas. Koji meni će da se izjašnjava. Aldićević Zahid. Da. Bečirović Derva. Za. Bošnjaković Ismet, Burkić Gordana,
Čatiš Nusret. Za. Džafer Večferid. Uzdržan. Mujić Mirsad. Za. Halilčević Nermin, odsutno. Hastić Hasan. Horazović Azem. Huskić Alvedin. Jupić Adnan. Latifović Ramis. Mahmutović Nežad. Za. Mahovac Ajda. Marušić Jasmin. Mehić Amir. Memiš Damir. Mujanović Hakija. Mujkić Edin. Mustafić Sevad. Osmić Hakija. Osmić Nermin. Za. Ređo Seferović. Za. Sinanović Arnes. Odsutan. Šibon Samir, odsutan. Šimšić Igor. Šporad Josip. Za. Tuzlić Fehim. Za. Dozvolite mi, kolege, konstatujem da je za predloženje zaključka glasalo 17 za, protiv ništa, 8 uzdržani, isti usvojen nacrt odluke o izmjenama cjenovnika komunalnih usluga i načinu plaćanja komunalnih usluga javnom komunalnom preduzeću Radnik d.o.o. Zalić upućuje se na javnu raspravu. Tačka 11. Prijedlog odluke o promjeni namjene stambeno-poslovnog objekta. Komisija za statut i propise zauzela je stav da predmetni prijedlog odluke nije dovoljno pripremljen i da se isti vrati na doradu. Na osnovu člana 117 stav 2 poslovnika o radu općinsko vijeće će prethodno zauzeti stav po mišljenju Komisije za statut i propise. Otvaram raspravu po mišljenju Komisije za statut i propise. Zaključujem raspravu po mišljenju Komisije za statut i propise. Dajem na izjašnjenje. Ko je za to da se prijedlog odluke o promjeni namjene stambeno poslovnog objekta vrati na doradu? Komisijenom stavu. Protiv. Prijedlog Komisije za statut i propise je na glasanje. Komisija za statut i propise. Protiv. Uzdržan. Konstatujem da je za prijedlog Komisije za statut i propise glasalo 3 za, protiv, ništa, uzdržani 2, isti nije prihvaćen i da se predmet tačke vrati na doradu. Molim izvjesno za uvodno izlaganje po predmetu tačke dnevnog reda. Malo potrebe, gospodo. Otvorena raspravu. Da li neko želi učešće u raspravi? Molim gospođu Radimir Očiju za uvodno izlaganje. Eselamu alejkum i dobar dan svim prisutnim i svima koji slušaju i gledaju ovu sjednicu putem medija.
Što se tiče uvodnog dijela, ja neću posebno govoriti o onome što je detaljno, po meni detaljno obrazloženo u dijelu razlozi donošenja odluke, gdje je opisan sam postupak i zapravo kompletan tok projekta od samog početka, koji je prethodio izgradnje i potom do dobivanja upotrebne dozvole. Ono što je po meni bitno napomenuti, a vezano je i za stavove i mišljenja koja su iznošena tokom prezentiranja ove odluke na komisijama, a manje više su obrađeni u članovima, pa ću krenuti od člana 1. Dakle, šta znači prestanak namjene dijela, stambenog dijela objekta, stambeno-poslovnog objekta namijenjenog socijalno-neprofitnom stanovanju. U ovom dijelu i članom 1 ove odluke je planirano da se promijeni namjena stambenog dijela, stambeno-poslovnog objekta, jer je taj stambeni dio projektom za koje je i općinsko vijeće glasalo, odnosno općinski načelnik u svoje općinsko vijeće dalo svoju saglasnost, planirano za socijalno-neprofitno stanovanje. I ta namjena za socijalno neprofitno stanovanje bi se izmijenila i taj stambeni dio ovog stambeno-poslovnog objekta bi onda predstavljao klasičnu nekretninu koja je namijenjena, odnosno može biti namijenjena i za prodaju na tržištu. Što se tiče člana 2, planirano je da se i taj dio unesen u ovu odluku, da se sklopi ugovor o diobi. Zašto je i to uneseno u ovu odluku? Ugovorom o zajedničkoj gradnji između općine Zavidovići i drugog suvlasnika je definirano da se sklopi nakon izgradnje i ugovor o diobi, čime bi se jasno razgraničila imovina općine Zavidovići i imovina drugog suvlasnika, obzirom da je sada, kako je uknjiženo, praktično je ona podijeljena u idealnim dijelovima, dakle ne zna se tačno koji dio objekta u potpunosti, koji dio tačno pripada kojem vlasniku. To bi se jasnije izdefinisalo i kroz etažiranje i kroz sve ono što propisuje zakon. Jasno bi se definisalo tako da u slučaju prodaje ne bi apsolutno bilo nikakvih dilema koji dio se prodaje i koji dio naravno pripada kojem vlasniku. Što se tiče člana 3, iako ovo nije odluka o prodaji zgrade i ne tretira prodaju, odlučili smo se da se ipak dotaknemo i početne cijene, iz kojeg razloga, da bi se otklonila bilo kakva sumnja u mogućnost da se nanese šteta budžetu općine Zavidovići i prije svega namjenskom fondu. Naime, kao što vam je poznato, ovaj objekat je građen namjenskim sredstvima ostvarenim od prodaje stanova i zakonom je propisano da se ta sredstva mogu utrošiti jedino za stambeno zbrinjavanje, odnosno za rješavanje stambene problematike na području općine na koje se ostvari taj prihod. Imajući to u vidu, bilo je jako bitno da vrlo jasno se u ovoj odluci definira da ta namjenska sredstva neće biti dakle, nenamjenski utrošena, odnosno neće biti izgubljena, neće biti zloupotrijebljena ni na koji način, nego će eventualnom prodajom ovog objekta sva sredstva koja su utrošena biti vraćena u taj fond i plus oplođena za visinu kamate na oročena sredstva od perioda izgradnje do danas. To znači da bi se zapravo u taj fond vratila sva sredstva koja su uzeta iz tog fonda za izgradnju ovog objekta plus kamate, plus sredstva u visini kamata na oročena sredstva, dakle kao da su ta sredstva bila svo ovo vrijeme oročena na banci. Još nešto što je također bilo pomenuto kao dilema na jednoj od komisija, ova cijena koja se pominje u ovoj odluci
ne znači da će to biti cijena za koju će biti prodat objekat. Ovo je donja granica, dakle cijena ispod koje se ne smije ići jer bi niža cijena mogla dovesti do toga da se ne vrati ona sredstva koja su utrošena u namjenski fond. Početna cijena će biti određena pravilnikom koji je propisao, federalnim pravilnikom koji je propisao prodaju nekretnina. I rečeno je, odnosno propisano je da će sudski vještak procijeniti tržišnu vrijednost objekta. Što znači ta početna cijena može biti i značajno veća i vjerovatno će i biti značajno veća od ove. Ova je samo stavljena ovdje kao donja granica, tako da bismo apsolutno i nedvosmisleno eliminisali bilo kakvu mogućnost da se nanese šteta tom namjenskom fondu, odnosno da se nanese šteta budžetu. To je otprilike ono što je najbitnije. Da, i u članu 4 također vezano za ovu istu mogućnost, ukoliko u prvom pokušaju eventualne prodaje ne dođe do prodaje, može se još jednom oglasiti, nakon toga više nema oglašavanja i mogućnosti prodaje. Ostaje namjena kakva jeste ovog objekta, dakle za socijalno neprofitno stanovanje, a ukoliko dođe do druge prodaje, također je eliminisana mogućnost, što je uslovno rečeno pravilnikom omogućeno, eliminisana je mogućnost da se umanji početna cijena pa da se eventualno proda po nižoj cijeni. Dakle, i u drugoj prodaji ta početna cijena mora ostati ista, ne smije biti snižavana. Eto, to su neki najbitniji, ja mislim, momenti koji se tiču ove odluke. Ukoliko bude pitanje, naravno, ukoliko ja budem znala odgovoriti, rado ću odgovoriti. Zahvaljujem. Pomoćniku načelnika, Đerodin Miličević, otvara raspravu. Gospodo, da li neko želi učešće u raspravi? Izvolite, gospodo Mahmutoviću. Zahvaljujem gospođi Đeraldini Miličević na ovom uvodnom izlaganju iz kojeg sam jasno mogao vidjeti da se radi više poslova kroz jednu odluku. Mislim da tako ne treba ići. Evo, ja mislim da tako ne treba ići. Dakle, u nazivu odluke stoji prijedlog odluke o promjeni namjene stambenom poslovnog objekta, dakle onaj dio, ako vijeće mijenja taj dio odluke, mislim da bi odluka trebala da sadrži samo ova ili prva dva člana i hajde ovaj posljednji koji je uobičajen. Dakle, mi donosimo odluku o promjeni namjene, ne o prodaji, ne o diobi i svim drugim poslovima koji ste vi govorili. Je li tako? I da je odgovorio. Pa evo, naziv odluke jasno kaže šta je. Zašto je u sadržaju te odluke i ovo sve drugo? Evo, vi pravnici znate da tu ne bi trebalo biti tako. Možda ima ti zakona šta ja znam, pa vi nađete, evo može. Ali na dnevni red ja sam dobio prijedlog odluke o promjeni namjene dijela, dakle ovog stambeno-poslovnog objekta. Ovih stanova za socijalno neprofitno stanovanje. E sad je drugo to pitanje, trebamo li te stanove prodavati? To je u stvari prvo pitanje. Projektom je to tako predviđeno, napravili smo, uložili sredstva iz budžeta za te namjene. Izgleda da mi nemamo sirotinje ovdje i da nemamo ljudi, proste niza, koji evo prisiljeni da budu po šatorima i nemaju riješeno stambeno pitanje. Sam naziv korištenja ovih stanova govori da je za to. I tako smo imali i prijedlog jel načelnika, odnosno u glavnom projektu tako da. Dakle, ako idemo sa, evo hoću da govorim u prilog odluci, dakle, ako idemo sa promjenom namjene stambenog poslovnog objekta, to bi bilo dovoljno. Drugi korak bi bio, ili prvi korak, dioba, ovo o čemu ste, da mi znamo šta je šta. Šta je ovo što pripada, dakle, državi, da se izda, budžetu, ono što je napravljeno sredstava budžeta, a šta je ono što pripada, jel, privatnom kapitalu, odnosno privatnom vlasniku koji uložio svoja sredstva. Taj posao nije odrađen.
I ne može se ući u postupak prodaje prije nego što se zna šta je čije, šta se prodaje. A ovdje govorimo i o prodaji. I načinima cijeni. Siguran sam da tako ne bi trebali usvojiti odluku. Dakle, ako hoćemo da promijenimo namjenu, hajmo je promijeniti. Ako hoćemo da prodamo stan, onda da govorimo o prodaju. A prije svega toga je bila je obaveza da se utvrdi vlasništvo, šta je čije. Ja mislim stvari. Evo, dozvolite mi da pitam vas, zašto se ja sad izjasnim? Nisam za promjenu namjene stambenog dijela, stambenog poslovnog. Dakle, nisam. Ali evo, ako vijeće to usvoji, da se proda, evo, bit ću da se proda. A šta je to što bi vijeće prodavalo? Dakle, nema diobe, ne znam. Dakle, posebna odluka, jedna, druga, treća i tako dalje. Dakle, red bi bio, evo, i radi, kako bih rekao, zainteresiranih lica, da imamo riješeno ovo, hajde riješeno pitanje, stanje i da pomognemo svima da dođemo do odluke koja može proizvesti radnje, aktivnosti. Mislim da se razumijemo. Da li ovo treba vrati da se doradi, da se ide jedno po jedno. Ova odluka ne može proizvesti sve ovo. Pa zašto onda govorimo o prodaji? Pa što niste napisali prodaja? Napisali smo izmjena namjene, pa šta je naziv odluke? Izmjena namjene stambeno-poslovnog objekta. I ovdje idemo dijela, dakle, koji se tiče stanova. Dakle, namjena, mijenjamo namjenu. Hajde da promijenimo namjenu. Pa ako onda trebamo prodavati, da onda prodaje. A ne znam šta mijenjamo, šta će biti promijenjeno tu? Imamo stanove za socijalno neprofitno stanovanje i u šta mi to sad mijenjamo? U stanove za tržište. Što i nismo tako upravili odmah? Pa prije 2 godine smo ih napravili. S namjerom ovu. Pravili smo neke liste. Ljudi se veselili da mogu dobiti te stanove. Na jednom nećete, jel, uzalud radovanje onom i tako dalje, sad ćemo ih prodati. Znači, uložili smo pare iz budžeta, privatni kapital i uložen pare i sad neko na gotovo da dođe, evo vam, kupte, bud zašto. Dakle, hoćemo li promijeniti namjenu? Hajmo promijeniti namjenu, pa ćemo onda sutra reći, hajde da prodamo, pa hajde da vidimo da dalje utržimo drugim odlukama. Mislim da je teško u jednoj odluci, ne teško, možda je pravom, da se sve ovo stavi i u jednom članu. Dakle, po jedan član vama govori o namjeni, jedan član o prodaji i treći član evo o diobi. A to su odluke, kompletne odluke kako ti poslovi idu. Zahvaljujem gospodine Mahmutoviću. Geraldina, izvolite. Samo da je onda ostalo ipak očito potrebno da pojasnim još neke stvari. Ovom odlukom se isključivo i mijenja namjena stambenog dijela stambeno-poslovnog objekta. Ništa više. Odlično. Dakle, odlukom se to radi. Ovom odlukom se samo to radi. I svrha i namjena ove odluke jeste jedino tu. Nakon ove odluke, ukoliko naravno općinsko vijeće usvoji ovu odluku o promjeni namjene, ide odluka o prodaji, koja će također doći na općinsko vijeće i ona mora ići kao i za svaku nekretninu. Međutim, zašto se ovdje doticalo i stvari koje, po vašem mišljenju, možda i ne trebaju biti u ovoj odluci? Naprosto oprije za radi. Zato što ugovor o diobi zaista nije urađen, a trebao je biti urađen prije ove odluke, tako da imamo i taj dio jasan. Istog razloga se opreza radi i taj dio stavio ovdje, da ne bi došlo do problema prilikom sačinjavanja odluke o prodaji, da se ne zna, da se vijeću donese odluka na odlučivanje o prodaji, a da se zapravo ne zna jasno šta se prodaje. Zato je ovdje samo rečeno da je nakon usvajanja, ako se usvoji, nakon usvajanja ove odluke, neophodno prije donošenja, odnosno prezentiranja odluke o prodaji vijeću, neophodno je prvo sklopiti ugovor o diobi. Tako da bi se jasno znalo, odnosno da vijeće jasno zna šta prodaje.
Znači, ovom odlukom se ne vrši dioba, ne propisuje se dioba, nego samo opreza radi se na neku ruku napominje da je neophodno da se ispuni uslov koji je propisan, odnosno ugovoren ugovorom o zajedničkoj gradnji, gdje je rečeno da je obaveza da se sačini ugovor o diobi i da on mora prethoditi odluci koja će slijediti ovu, odluci o prodaji. Dalje, što se tiče prodajne cijene, opet opreza radi, obzirom da se ovdje radi o vrlo osjetljivoj materiji, a to je namjenski fond, namjenska sredstva, koja se naravno nijukom slučaju ne smiju nenamjenski trošiti, da se ne bi desilo da se ošteti budžet i ovaj fond, što teoretski jeste moguće, da se eventualno prodajom ne ostvare sredstva, ona koja su utrošena, odnosno koja su, da kažem, uzeta iz tog namjenskog fonda, onda se opreza radi sačinio i ovaj član 3, gdje kaže da početna cijena, dakle ne ona početna tržišna cijena koja će biti određena u skladu sa pravilnikom i koju će na kraju čitav tu proceduru će definisati odluka o prodaji nekretnine, da ta početna cijena, njena donja granica, ne smije biti ispod svih utrošenih sredstava, uključujući i namjenska i redovna sredstva i plus uvećano za kamate kao da su ta sredstva bila oročena. Što se tiče pitanja da li uopće ići u prodaju ili ne, ovdje se odlučilo ponuditi općinskom vijeću i ovakvu odluku, odnosno i ovakvu mogućnost da se promijeni namjena, zato što se, eto da tako kažem, ukazala mogućnost da se ova sredstva oplode, sredstva koja su bila namijenjena i uvećaju, sredstva namijenjena za rješavanje stambene problematike na općini Zavidovići. Postoji regulacionim planom i drugi objekat namijenjen za socijalno neprofitno stanovanje, kao i objekat na Vučjaku koji je također planiran za kolektivno stanovanje i eventualno moguće i za socijalno neprofitno stanovanje, što znači da ova sredstva, a ona će opet biti, jedino mogu i smiju biti upotrijebljena nakon što se vrati u fond, opet za rješavanje stambenog pitanja određenih socijalnih kategorija na općini Zavidovići. Dakle, ova sredstva ne nestaju, mogućnost opet stambenog zbrinjavanja socijalnih kategorija ne nestaje usvajanjem ove odluke, nego će se zapravo, ona je samo odgođena, jer zaista ti ljudi jesu mogli useliti se, ne znam, za vrijeme neko koliko je potrebno da se provedu sve procedure, a evo, sada će to biti nešto duže, ukoliko, opet kažem, sve govorim hipotetički, ukoliko vijeće odluči da usvoji ovu odluku, onda će samo duže trajati, jer naravno sad će trebati ponovo ispočetka angažovati ta sredstva i za eventualnu izgradnju nove zgrade za socijalno neprofitno stanovanje ili na neki drugi način rješavati socijalne kategorije, s tim što je također bitno napomenuti da će u taj fond biti vraćeno više sredstava nego što je uzeto, što znači, ako ništa, barem neka je satisfakcija da će se moći riješiti više socijalnih slučajeva nego što je do sad bilo moguće, jer ćemo imati na raspolaganju više sredstava nego sad. Zahvaljujem. Izvolite, gospodine Matoviću. Dakle, ja se potpuno slažem s vama ovo što govorite o namjerama, o preznošću i to stoji. Nisam govorio o tome, vi znate da nisam govorio. Dakle, naziv odluke je takav i takav. Primjera radi, dioba. Znači, prvo je trebalo uraditi to. A da kažemo da se zna šta je čije. Ja imam parcelu kod kuće 10 uluma i nas desetorica smo na njoj. I hoćemo prodati. I mi se dogovorili, hajmo prodati. I nađemo kupca, pa ja bi uzeo jedan dio. I svi na 10, evo, hajde, prodajem tu. Nemoj, de bogat se vi dogovorite, šta je čije, da ja znam od koga šta kupujem. Jel' tako? Dakle, neko je trebao već da razgraniči i tamo upiše ovo je ovo, ovo, i onda tamo ZK i tako dalje.
To je red stvari. Makar ja mislim, a to smo svi iskusili jel, u životu i znamo da bi to nekako tako trebalo ići. Onda donosimo odluku izmjene namjeri. Ovo što kaže, ako vijeće, hoće li neće, tu ćemo priču ostaviti. Ali sad znamo na koji dio donosimo izmjenu namjeri. Jel tako? Pa onda opet dogovaramo, hoćemo li to prodati? Sad znamo i šta je po diobi, sad znamo i u kojoj je namjeni, pa znamo da možemo i prodati. Dakle, po meni je to red stvari. Mislim da smo svi to... Šta? Dakle, znamo šta mijenjamo. Namjenu. A šta je to tamo? Nije bilo diobe, jel? Ne znamo koliko je to. U jednom članu pominje se podrum, pominje se ovo... Pa zašto da izvršimo diobu? Da znamo koliki je, koji dio, tamo će stručnjaci utvrditi vrijednost onoga po diobi što se odredi. Dakle, to su ta pitanja. Ako donesemo odluku izmjene namjene, kako sam je ja vidio u naslovu, sadržaj je samo ovu, izmjena namjene tog stambenog dijela, stambeno-poslovnog objekta. Ako ćemo prodavati, po diobi da se zna šta prodajemo i onda idu dalje ove, što kažete, odluke i tako dalje i tako dalje. Mislim da se razumijemo, sva ta nam izgradnja budućih stanova, sve je to u redu. Sve je to u redu. Da li može to proizvesti? Ja ne znam, evo vi kažete da može. Izmjena namjene stambenog dijela, stambenog poslovnog objekta u redu, ali opet sve ovo mora čekati diobu. Pa evo, zar ne bi to trebalo biti prvo pa da mi... Ili... Znam ja šta vi hoćete reći, ali ja samo govorim da je red stvari, red stvari. I ako tako budemo radili u stvari, pomoćemo svima, pa i privatnom kapitalu, već evo da ja kažem. Naravno, zahvaljujem sve drugo je... Može, no izvolite. Što se tiče redoslijeda, ja se u potpunosti slažem da je bilo bolje da se uradila prvo dioba, čisto zbog jasnoće cijelog postupka, reda, stvari i tako dalje, ali ona nije neophodna za ovu fazu, za ovaj korak. Da. Obzirom da ovo jeste odluka jedino isključivo o promjeni namjene stambenog dijela stambeno-poslovnog objekta, znamo šta je stambeni dio, dakle dioba zato i nije neophodna. Znamo da je 14 stambenih jedinica bilo namijenjeno za za socijalno neprofitno stanovanje. Dakle, tih 14 stambenih jedinica će ovom odlukom zapravo se mijenja u klasičnu nekretninu koja može ići i na tržište. Tako da dioba u ovoj fazi postupka nije neophodna. Bilo bi dobro. Ako dozvolite sad, dakle, ja sam to i rekao, članovi su nepotrebni u ovoj odluci. Dakle, moglo se i bez, slažem se, moglo se i bez svih ovih članova, tako slažem se i to, moglo se bez svih ovih članova i prvobitno smo čak i bili napravili takvu odluku, a onda naprosto, opet kažem, samo i jedino opreza radi, pošto iz do nas su došle razne priče, neosnovane u svakom slučaju, i onda smo željeli opreza radi, da bude zaista ovdje nedvosmisleno jasno da se ni na koji način nema namjera i da sigurno ničija namjera nije da se nanese šteta budžetu niti tom fondu na bilo koji način. Eto, iz tog samo razloga su ovi članovi ovdje, ali oni ovu odluku ne pretvaraju u odluku o prodaji, niti bilo šta ovu i dalje. Jedino jeste odluka o promjeni namjene stambenog dijela, stambeno-poslovnog objekta i to je tu. Zahvaljujem gospođi Đeraldini Miličević. Da li neko želi ući u raspravi? Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o promjeni namjene stambeno-poslovnog objekta? Protiv? Uzdržan?
Konstatujem da je za prijedlog odluke o promjeni namjene stambenog poslovnog objekta glasalo 19 za, protiv ništa, 2 uzdržana, isti usvojen. Tačka 12. Prijedlog odluke o pokretanju postupka realizacije plana i programa održavanja zaštite i programa rekonstrukcije i izgradnje i obnova lokalnih cesta i gradskih ulica za 2019. godinu. Imala potrebe, gospodo? Otvaram raspravu. Da li neko želi učešće u raspravi? Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o pokretanju postupka realizacije plana i programa održavanja zaštite i programa rekonstrukcije i izgradnje i obnove lokalnih cesta i gradskih ulica za 2019. godinu? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za prijedlog odluke o pokretanju postupka realizacije plana i programa održavanja zaštite i program rekonstrukcije i izgradnje i obnove lokalnih cesta i gradskih ulica za 2019. godinu glasalo 25 za, protiv ništa, uzdržan ništa, isti usvojen. Tačka 13. Prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utroška sastava za realizaciju projekta asfaltiranje puta Krivaja Laz Pašin Konak. Malo potrebe, gospodo? Otvaram raspravu. Da li neko želi učešće u raspravi? Tuzliću, izvolite. Salamim, aj pozdravljamo sve prisutni. Predsjedavajući, pomoćnika, načelnika i svoje kolege svoje. Pod ovom 13. tačkom, kao i svim do 18. tački, potrebno je dati odgovor da li za objekte navedene u ovim odlukama postoji valjana i zakonom propisana građevinska dokumentacija, projekti, elaborati, dozvole, saglasnosti za ovo građenje. Također je potrebno da predlagač pojasni član 3 svaki od ovih odluka. Postupak dodjeli ugovora putem konkursnog zahtjeva. Šta to znači? Šta to znači? Da li je to javan ili transparentan postupak? Dostupan svakom potencijalnom i eventualnom izvođaču radova? Ili je to možda favorizivanje nekog izvođača? Ako to treba da stoji u ovakvoj odluci, treći član svake odluke od 13 do 18. Zašto to onda nije slučaj sa odlukama u 12. i 19. tački dnevnog reda, a svi možemo primijetiti da se radi gotovo istim, ona gotovo istim poslovima. Zahvaljujem gospodine Tuzliću. Da li neko želi ušću raspravu od kolega vijećnika? Ništa. Izvolite, Geraldina, izvolite. Samo da odgovorim. Što se tiče investiciono-tehničke dokumentacije, u skladu sa zakonom o građenju, ona je neophodna za izgradnju i rekonstrukciju. Kada je u pitanju sanacija i modernizacija, što je ovdje slučaj, nije potrebna, nije neophodna kompletna investiciona dokumentacija u smislu glavnog projekta i dozvola urbanističke i građevinske dozvole. Naravno, o tome smo vodili računa, tako da ova vrsta poslova spada u poslove redovnog održavanja, sanacije i modernizacije puteva. Da je u pitanju rekonstrukcija, onda bi naravno morali imati kompletnu investiciono-tehničku dokumentaciju, da je rekonstrukcija i izgradnja naravno, onda bismo morali imati kompletnu investiciono-tehničku dokumentaciju, građevinsku dozvolu, a nakon izgradnje bi to trebalo. Što se tiče člana 3 i postupaka, vrsta postupka je vezana za takozvani platni razred. Dakle, zavisi koja je vrijednost javne nabavke. Tako da i opet imamo platne razrede vezano za
nabavku roba, usluga i radova. Kada je u pitanju konkurentski postupak, on ide za radove do 80, do 90, odnosno za usluge do 80.000 i obavezno je objavljivanje. Objavljuje se na, uvijek na portalu za javne nabavke i mi u pravilu, kad kažem mi, govorim sad o službi kojom ja rukovodim, u pravilu mi konkurentske postupke vršimo još i e-aukcijom. To znači da se na portalu objavi kompletna dokumentacija, naravno poziv, potom se svi zainteresovani javljaju, odredi se datum i tačno vrijeme e-aukcije kada svi zainteresovani ponuđači pristupaju nuđenju cijene i onaj u momentu kad se zaključi e-aukcija, onaj ko ponudi najnižu cijenu je odabrani izvođač. Znači, apsolutno javno i transparentno. Zašto nisu isti postupci? Zato što nisu isti platni razredi. Dakle, nema veze koja je vrsta radova, osim ako se nema veze koja je vrsta radova. Ono što ima veze jeste da li se radi o radovima, uslugama ili robama. Obzirom da se ovdje radi o radovima, samo platni razredi imaju veze, a sve preko 100.000 je, a ovdje zapravo preko 80, odnosno 90.000 za radove, mora ići otvorenim postupkom. I taj otvoreni postupak je u principu po svojoj proceduri isti kao i konkurentski, samo što su rokovi nešto duži. Za otvoreni postupak je minimalno da otvoren konkurs bude 28 dana, dok recimo kod konkurentskog može nešto niži. A isto mora biti javno objavljen, mora biti rađeno na, mora biti objavljeno na e-portalu i može se također, i što mi hoćemo raditi, e-aukcija se također može provoditi. Ono što je još ovdje možda bitno da vam napomenem, da recimo ovaj otvoreni postupak će također se sklapati okvirni sporazum, a ne ugovor. Kod konkurentskih postupaka sklapaju se konkretni ugovori za konkretne poslove. Dok recimo ovdje kod otvorenog postupka imat ćemo okvirni sporazum i to znači da se ugovara određeni iznos sredstava i određene vrste radova u okvirnim količinama, a onda se za svaku specifičnu seriju, da tako kažem, ili grupu radova sklapa pojedinačni ugovor i onda se izvode radovi po tom ugovoru, tako da unutar jednog okvirnog sporazuma možete imati 2, 5, 10, 50 pojedinačnih ugovora. I šta je još specifičnost okvirnog sporazuma? Ne moraju se sve te količine ispuniti, niti se on mora u potpunosti realizovati. To je specifičnost okvirnog sporazuma i on obično ide tim otvorenim postupkom obzirom na, na visinu sredstava koja se angažuju. Zahvaljujem. Da li neko želi ući u raspravu od kolega Vječka? Može. Izvolite, gospodine Mahutić. Evo, želim pitati pomoćnika načelnika, možemo, gospođu Đeraldinu. Dakle, pitanje za sve ove naredne tačke, odnosno do 18. Različiti su iznosi utvrđeni u jel, članu drugom, već kojim po, po ovim putevima, po ovim radovima na, na putevima. Rekli ste kako ide e-aukcija, kako će to biti. Međutim, tamo u ovim dijelovima, sad ste i vi govorili, pominju se pojedinačni ugovori. Na 12. i 19. više se to odnosi. Odnosno samo na njih. Međutim, po ovim tačkama, ovi utvrđeni iznosi, naravno 10.000, evo već kad govorimo o 13 točki, su nedostatna sredstva da se, da se kvalitetno modernizuje put, kako vi kažete, ili izvrši rekonstrukcija, a tamo piše rekonstrukcija, pa sad u tom dijelu da li postoji rekonstrukcija, ali ostavimo tu, da li je moguće, dakle, nakon sklapanja tog ugovora, raznim aneksima da tih 10.000 dođe na 50.000. Pa onda, dakle, evo pitanje, da li, da li je to moguće, jer dešava se, dakle, u praksi sklopi se ugovor 100.000 maraka, a na kraju kroz razne anekse on raste na 200.000 maraka. To je bilo pitanje. Zahvaljujem. Dobro,
Može li kratko? Izvolite. Ma ima smisla. Nije moguće da naraste dvostruko ili trostruko ugovor. Ono što jeste moguće i što Zakon o javnim nabavkama omogućava jeste da se do iznosa od 20% od vrijednosti nabavke može pregovaračkim postupkom sa istim ili drugim izvođačem ugovoriti određeni dodatni ili naknadni rad. Znači do iznosa 20% od vrijednosti nabavke. Zahvaljujem. Da li neko želi ući u raspravu od kolega vijećnika? Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju prethodne saglasnosti u sredstava za realizaciju projekta asfaltiranje puta Krive Alaz, pašnik Konak? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošak sredstava za realizaciju projekta asfaltiranje puta Krive Alaz Pašnik Konak glasalo za 24, protiv ništa, uzdržan ništa, isti usvojen. Tačka 14. Prijedlog odluku davanja prethodne saglasnosti na utrošak sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcije ulice Čumurana. Ima li potrebe, gospodo? Nema. Otvaram raspravu. Ko želi ući u raspravi? Zaključujem raspravu. Koje je za osvajanje prijedloga odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcije ulice Čumurana? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcije ulice Čumurana glasalo za 24, protiv ništa, uzdržan ništa, isti usvojen. Tačka 15. Prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta sanacije puta Krivaja Smailbašći Fazlići. Ima li potrebe, gospodo? Da li neko želi ući u raspravi? Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta sanacije puta Krivaja Smailbašći Fazlići? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta sanacije puta Krivaja Smailbašći Fazlići glasalo za 24, protiv ništa, uzdržan ništa, isti usvojen. Tačka 16. Prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcije puta Zavodići Gornji Kovači, Vrele, ima li potrebe, gospodo, za izvesticom? Nema. Otvara raspravu. Da li neko želi ući u raspravu? Mahmutović, izvolite. Marušić. Hoćete. Vas sam upozorio da ne pričate, a njega sam prozvao. Moje poštovanje ponovo. Svi koji su otvorili materijale za ovu tačku, očigledno je da u predmjeru radova jedna, u dva opisa jedna iste aktivnosti se opisuje. Očigledno da su sve ti predmjeri šablonski bez građevinskog izviđanja. Ovo tvrdim i ne može me niko pobiti. Šta se dešava? Vezano za ovu dionicu izvođenje radova na prošloj sjednici smo donijeli zaključak na prijedlog jednog od vijećnika koji sjedi tu, a trojica nas dolazi iz iste mjesne zajednice. Kaže da izađe građevinski vještak, nadzorni organ na lice mjesta da utvrdi ispravnost radova na klizištu načinjenom mjestu, stavci i dostavi informaciju. Došli smo na vijeće, niko nas ništa izvijestio nije. Nema potrebe nam dostavljati informaciju jer vi nemate odgovora na to pitanje, jer molim vas, ovdje imaju predmjeri radova, prilikom izvođenja radova ovo na putu za Gornje Kovače, sve šahte i propuste koje ste u protekli 5 ili 10 godina ko je izvodio radove, sve ste ispod puta proveli i ostavili ljudima u parcele i ostavili za selo. Ne mogu reći ni jedna, to je bilo previše, većina njih je samo ispod propusta puštana ljudima dolni s parcijelu, dobijamo nova klizišta. Evo sad na zadnje izvedenim radovima, o čemu je bilo na prošloj sjednici diskusija, potok je samo udaljen, možda 10 metara, pustili smo
Evo sad pustili smo vodu ljudima niz parcelu, ušli smo u parcelu bez riješenih IP odnosa, donijeli smo zaključak da izađe komisija, niko nije izašao. I šta sad? Opet mi dajemo saglasnosti da se ide raditi ovako isto. Ovo je samo, shvatite kao jednu sugestiju. Znači, nekorektno je ući s mašinama u tuđu parcelu. I na... Gospođo, uništili ste ženu parcelu. Možete kimati. Uništili ste. Ja očekujem da općinski pravobranioc pošalje nekoga gore i to je da li preko savjeta mjesne zajednice da se vidi gore ženi. Napraviti potporni zid u tuđoj parceli. U tuđoj parcijeli, ne znam ja sam kako bi se neko od nas, vijećnika ili poslanika općini, ponio kad bi neko u našu ulicu javio i došao napravio potporni zid, izlaz u građevinu, pustio vodu. Krajnje je nekorektno. A obzirom da nije urađena drenaža, iće parcijela dol, možda se to u narednih 10 godina pomakne sve na svoje mjesto. Znači, vodite računa i ovim predmjerima radova. I danas sam rekao, imamo Milija građevinskog inspektora, stekao sam utiske, jer sam, ne mogu reći, više ili manje se angažao kada je bila ova gor problematika. Ja tražim da se taj čovjek više, jer onaj, više angažuje, više koristi. Smatram ga kao dobrog stručnjaka, jer je izlazio prije izvađenja bilo kakvih radova. Ono mišljenje koje on dao je idealno. Meni je jasno da nije bilo dovoljno novaca za koliko je on predvidio da trebao. On moglo se raditi fazama. Ovako smo uradili, nismo riješili problem. Samo nemojte, molim vas, i s ovim davanjem saglasnost na realizaciju i utrošak sredstava, nemojte da tapkamo umjesto, daj da napravimo nešto kvalitetno. Metar, metar, ali da valja. Zahvaljujem gospodine Maršiću, Jasminu. Da li neko želi ušći kolega? Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcije puta Zaleće Gornje Kovače i Vrele? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcije puta Zaleće Gornje Kovače i Vrele glasalo za 25, protiv ništa, uzdržan ništa, isti i usvojen. Točka 17. Prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta asfaltiranje puta ulice Mehmeda Spahe. Ima li potrebe, gospodo? Otvaram raspravu. Da li neko želi učešće u raspravi? Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta asfaltiranje ulice Mehmeda Spahe? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta asfaltiranje ulice Mehmeda Spahe glasalo za 25, protiv ništa, uzdržan ništa, isti usvojen. Tačka 18. Prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcije puta Mramorje Mednik. Ima li potrebe? Otvorena rasprava, da li neko želi ući u raspravi? Osmić, izvolite. Ne? Ja sam nervim pogleda ruku. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcije puta Mramorje Mednik? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je za prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta rekonstrukcija puta Mramorje Mednik glasalo za 25, protiv ništa, uzdržan ništa, isti usvojen. Tačka 19. Prijedlog odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta održavanja gradskih ulica. Ima li potrebe, gospodo? Zahvaljujem. Otvorena rasprava, da li neko želi učešće u raspravi? Zaključujem raspravu. Ko je za usvajanje prijedloga odluke o davanju prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta održavanja gradskih ulica? Protiv? Uzdržan?
Konstatujem da je za prijedlog odluke dane prethodne saglasnosti na utrošku sredstava za realizaciju projekta održavanje gradskih ulica glasalo za 25, protiv ništa, uzdržan ništa, isti usvojen. Tačka 20, vijećnička pitanja i odgovori. Na osnovu člana 166, 167 poslovnika rada Općinskog vijeća za Ovčju možete pristupiti vijećničkim pitanjima. Izvolite. Amir Mehić, Tuzlić, Džaferović. Vijećničko pitanje, odnosno molba, molim nadležnu službu da mi do sljedeće sjednice općinskog vijeća dostavi kopije računa za javnu rasvjetu za mjesec mart 2018. godine i za mjesec mart 2019. godine, ne za sva područja, nego evo, radi primjera samo za sljedeća područja: trafostanica Lovac, trafostanica Dubravica, trafostanica Dabić, kao i naziv firme koja je zadužena za održavanje javne rasvjete. Obrazloženje pitanja: u posljednja tri mjeseca primjetno je da na području čitave općine da se javna rasvjeta palila i po sat vremena prije zalaska sunca, po dani, a da se gasila i po sat vremena nakon izlaska sunca, također po dani, što su veliki troškovi kada se uzme u obzir kompletna općina. Nakon sugestija da bi se ovo riješilo, sada evo, kao što je kolega Ćatić govorio u jednoj svojoj diskusiji, sada se dešava suprotno, da bi se sad ti troškovi smanjili, sada se javna rasvjeta gasi u 4 sata ujutro. Primjera radi, prošle godine u ova doba javna rasvjeta se gasla u 5 sati ujutro, sada se gasi u 4 sata ujutro. Volio bih da mi se dostave kopije ove računa za ova tri trafo područja da se mogu usporediti računi 18. i 19. godine. Zahvaljujem, gospodine. Tuzlić, izvolite. Molim vas, dajte da saslušamo ove četiri još vijećnička pitanja. Predmet. Izvolite. Inicijativa. U skladu sa poslovnikom o radu općinskog vijeća podnosimo na inicijativu za donošenje odluke o izradi građevinske dokumentacije za građenje pješačkog trotoara i usjevljenje otvorenih kanala u ulici Jusufa Polića Ribara. Obrazloženje. Kao vijećniku su mi poznate aktivnosti mještana ove ulice i mjesne zajednice Klek na zalaganju da ovaj projekat bude realizovan. Međutim, različiti interesi, ali opravdane potrebe za drugim projektima, one zapostavile su značaj ovih projekata i potrebu mještana. Naselje se nalazi u urbanom dijelu grada. Frekventan saobraćaj ljudi i vozila, posebno djece i školskog uzrasta, bili bi dovoljni argumenti za prihvatanje ove inicijative. Nažalost, argumenti se mogu navesti i brojni saobraćajni udesi, brza i nekontrolisana vožnja nesavjesnih onaj vozača. Ipak, ovo je regionalni put za Gostović, Kamenicu i dalje za Ponjere, pa možete zamisliti u kojem broju vozila putnički ili teretni se radi. Prioritetan argument može biti kanalizacija u ovom naselju koja je svedena u otvoreni kanal kraj samog puta. U kakvom je stanju taj kanal tokom ljeta? Ona ne treba opisivati. Također je potrebno pomenuti da su prije nekoliko godina iz pravca Kamenci ulicom Jusufa Polića Ribara polagani onaj visokonaponski električni kablovi. U ovom dijelu su poslovi odrađeni tokom onaj vikenda, a po navodima mještana nestručno, brzopleto i bez kontrole nadzora. Posljedice toga je oštećenje kolovozne trake, bankina, pomenutog kanala. O svemu su
obaviješteni nadležni organi, ali bez reakcije. Danas inspektori samo mogu bilježiti štetu. Zbog svega navedeno, podnosim inicijativu općinskom vijeću i tražim donošenje odgovarajućeg zaključka ili odluke kojom će se zadužiti kabinet općinskog načelnika za realizaciju inicijative. Hvala. Zahvaljujem gospodin Tusov. Džafrović, izvolite. Sve vas pozdravljam i selamim kao i građane koji nas prate putem medija. Ja želim da podnesem inicijativu, a u vezi stavljanja van snage kriterija za utrošak sredstava sa transfera Domu zdravlja za nabavku lijekova penzionerima i za zdravstvene usluge penzionerima pružene u Domu zdravlja iz budžeta općine za ovu godinu. Obrazloženje. Na sjednici općinskog vijeća, kada se raspravljalo o prijedlogu budžeta za 2019. godinu, podnio sam amandman kojim sam tražio da se uvede novi transfer koji glasi: transfer za nabavku lijekova penzionerima i za zdravstvene usluge penzionera pružene u Domu zdravlja. Izašao sam za govornicu i dao dodatno obrazloženje amandmana, te tražio izjašnjavanje vijećnika, jer nisam se slagao sa mišljenjem načelnika općine zbog dodavanja nazivu transfera riječi i drugo. Molim vas, kolege. Molim vas, sačekajte kolegu, molim vas. Nažalost, pokazalo se tačnim da je dodatak upravo to i drugo u pravilu uvijek davao prostor za manipulaciju, kao što se vidi i u ovom konkretnom primjeru. Naime, u članu 1 navedenih kriterija usvojenih 19. ovog mjeseca stoji: predviđena sredstva budžetom općine za ovu godinu na transferu Domu zdravlja za nabavku lijekova penzionerima i za zdravstvene usluge penzionerima pružene u Domu zdravlja i drugo, naglašavam, i drugo, iz budžeta općine Zavidu za 2019. godinu u iznosu od 90.000 utrošit će se za, pa dvotačka, pod 1. Pružanje zdravstvenih usluga penzionerima u JUD Dom zdravlja Zavidić u iznosu od 60.000. Drugih 30 pod 2 usmjerena će biti za nabavku senzora za bezbolno mjerenje nivoa šećera u krvi ili druga pomagala za djecu i mlade oboljeli od dijabetisa na području općine Zavidić, dakle u iznosu od 30.000. Osim toga, u tim kriterijama moram da napomenem, proširena je lista pružanja zdravstvenih usluga kroz internističke usluge dodavanjem i troškova holter EKG-a, te su finansiranje od 50 km za CT preglede, kao i pomjeranje granice na visinu penzije od 575 maraka. Sve navedene promjene, molim vas, u kriterijuma sužavaju prostor da usluge zdravstvenih pregleda koriste oni penzioneri koji su gotovo u stanju socijalne potrebe. Ja odmah da kažem, pozdravljam odluku načelnika i njegovih pomoćnika da se pomogne djeci i mladima oboljelim od dijabetisa na području naše općine. Ali ne razumijem, moram priznati, zašto se ne koriste tekuće budžetske rezerve u te svrhe, već se posežu i uzimaju sredstva namijenjena starijim, oboljelim i iznemoglim penzionerima. Iniciram da se navedeni kriterije stave van snage i da se prilikom izrade novih obavezno uključi u rad i predstavnik općinske organizacije Stranke penzionera Zavidović. Zahvaljujem gospodinu Džafroviću. Samo da znate, kolege, da je vijećničko pitanje traje 2 minute, molim vas. U redu. Gospodin Mamutović, pa neka se pripremi Bošnjaković i Bošnjaković iz tega. Gospodin pitanje od 10 sekundi. Pumpna stanica ulicu Jusufa Polića Ribara, da li je u ispravnom stanju, da li je spreman ili u ispravnom stanju vodozahvat na rijeci Gostović, odnosno kakvo je stanje ili plan sa rezervnim snabdijevanjem grada vodom po ovom pitanju, ovoj lokaciji. I inicijativa, bit će minut, dakle inicijativa za
modernizaciju i dogradnju nekategorisanog puta u naseljenom mjestu Potkliče. Obrazloženje, nekategorisani put u dijelu naselja koji se naziva Ukevače. Decenijama se koristi kao put za pristup njivama, orancama ili livadama za obradu istih. Posljednjih godina vlasnici zemljišta iskazuju potrebu za građenjem stambenih kuća i drugih objekata u ovom dijelu. Prioritet za realizaciju ovih građevinskih projekata jeste odgovarajući pristup ili prilaz zemljištu koji je moguće ostvariti proširenjem, produženjem i modernizacijom ili uopšte kvalitetnom dogradnjom postojećeg puta. Također, ovaj put bi mogao imati svoj priključak na ulicu Jusufa Polića Ribara, a o značaju takvog puta najbolje mogu reći mještani ovih područja. Realizacija projekta dogradnje puta moguća je utvrđivanjem javnog interesa, a što je već iskazana potreba i zahtjev mještana preko zbora građana. O usvojenim odlukama uredno su obaviješteni organi mjesne zajednice i općine. Međutim, do sada nije bilo nikakvih rezultata. Zbog toga podnosim inicijativu općinskom vijeću kojom se traži da vijeće zaduži kabinet općinskog načelnika i općinskog pravobranioca da u što kraćem roku realizuju ovu inicijativu kako bi mještani imali odgovarajući pristup zemljištu, građevinskim lokacijama i kako bi se osigurao kvalitetniji saobraćaj ljudi i vozila ne samo u naselja Potkliča i ulici Jusufa Polića Ribara, već i šire oblasti. Zahvaljujem gospodin Mahmutović. Gospodin Bošnjaković, kolege, dajte malo, evo još na Bošnjaković. Budimo korektni. Evo vas opet sve selam i pozdravljam. Vrlo kratko, imam tri pitanja. Građani naseljenih mjesta na dijelu regionalnog puta Zavrljević i Kamenica od ulice, opet smo nas tri vijećnička pitanja negdje na ulici Jusufa Polića Ribara. Od ulice Jusufa Polića Ribara do početka naseljenog mjesta policija traže da se uradi javna rasvjeta koja bi povezala kraj javne rasvjete od kuće Sulj Saliha i početak javne rasvjete policije kod kuće Sinanović Samira. Naime, jedina dionica koja nema rasvjetu od Zavrljevića pa skoro do 600 km. Drugo pitanje. Na regionalnom putu Zavrljevići Kamenica, dionica od 2 km do Poljica, potrebno je hitno uraditi trotoar sa obje strane regionalnog puta. Poznato nam je da na istom putu, putnom pravcu duž cijelog puta su naseljena mjesta, škola, trgovine, lokalni priključni putevi na regionalni put. Baš na ovoj dionici bilo je više saobraćajnih udesa sa više povrijeđenih i nekoliko sa smrtnim ishodom. I treće moje pitanje, može inicijativa, lokalni put Kamenica Mitrović u dužini 2 do 5 km od Kamenice postao glavna šetnica i svakodnevno odmaralište. Kako uz Gostović, tako i uz rijeku Mašicu, a Trbušnicu, svakodnevno smo svjedoci kako se građani uz tu rječicu odmaraju, poneki roštiljaju, a u toplije dane kupaju. Sve više oni koji se rekreativno bave trčanjem, vožnjom bicikla i šetnjom na lijepom i čistom zraku. Predlažemo da se područje u spomenuti put očisti od granja, otpadnog drveća, smeća i da se uradi prokres koji bi uljepšao atmosferu na putu. A uz rijeku, na pogodnim mjestima, da se urade mjesta za boravak na kome bi se moglo odmoriti. Na istim mjestima postaviti klupe za sjedenje i korpe za smeće. Mislimo da ovo ne bi bio skup projekat, a bio bi vrlo, vrlo dobar i značajan. Zahvaljujem gospodinu Bošnjaku. Poštovane kolege i kolegice, vijećničko pitanje glasi: zašto i zbog čega se ne završava ulica Asim Čamđić jer u toku oblovinskih kiša sva rizla koja je nasuta i tamponovana već se pojavila dole prema ulici 15. septembar i prema ulici Pinkasa Band. Tako da, evo, zamolit ću određenu službu da izađe na teren da pregleda, da pogleda ulicu. Kako mi stavljamo? Malo je možda smiješno, ali vajte, kolege, pročitajte malo do ulice. Do ulice, pa ćete vidjeti kako je stanje. Nakon postavljanja vijećničkih pitanja, prelazimo na odgovore vijećnika. Da li ste zadovoljni odgovorom, Nedžad Mahmutović? Znači, ne bi mogao biti zadovoljan, međutim, gledajte o čemu se radi. Postavio sam pitanje
o sredstvima u visini 10.000 maraka po rebalansu budžeta usvojenih za sanaciju omladinskog doma u Potkliću. Odgovor je. Neizvršeni transferi iz prethodnog budžetskog perioda, bilo u potpunosti ili djelomično, se ne prenose po automatizmu u naredni budžetski period, osim ako se posebno ne planiraju. Ima tu odgovora još, no da ne uzimam vrijeme. Ja sam sad do prošle sjednice postavio dopunsko pitanje na ovo. Dakle, znajući, evo, da u tih 15 dana nije realizovano ovo, nije se otvorio tender, dakle, ostalo je 10.000 maraka. Postavio sam pitanje šta je s ovim sredstvima, sa tih 10.000 maraka. Usvojili smo rebalans budžeta, strana prihoda iznos neki, strana rashoda iznos neki, dole nula. Dakle, uravnotežen, rebalans budžeta bio nula. Evo 10.000 maraka koji nisu utrošeni. Gdje su ove pare? To je bilo moje pitanje. Ne zanima me što se ne mogu prenositi. Evo, ostalo je 10.000 maraka u budžetu prošle godine. Gdje su? Gdje su? Šta su? Dakle, nije uravnotežen budžet, bolan. Pa ne zna, evo, ne kažu. Ne kažu. I opet je sljedeći, moje predsjedavajući, mogu odmah. Hvala. Ovo se pitanje odnosi, i ja sam istakao, kvalitetno izvedene radove na čišćenju kanala. Pazite, kvalitetno. Odgovor dobijam. Dakle, nisu urađeni šahtovi zatrpane, ali kanali su odrađeni. Bili šahtovi, razvaljeni, sad nema šahti. Imamo kanale, nemamo šahti. Imali smo šahte, nemamo kanale. Na istom dođe. Međutim, tražio sam da se na tim lokacijama stanje vrati, stanje te u prvu vezu stanje, da budu i šahte. Kaže, ispostavljeno pije, nije se moglo tačno utvrditi o kojoj lokaciji je riječ obzirom na rasprostanjenost naselja Potkliće i veličine putne mreže unutar istog. Sve ovdje do gore negdje do Podzenicu je Potkliće. A urađeno je na tri lokacije. Stvarno je bilo teško utvrditi gdje ove šahte nisu urađene. Pa moje dopunsko pitanje, može li se građanin staviti na raspolaganje službi da im pokaže, dovede na lokaciju, ovo metar sa metar, ovdje je bila šahta, evo vidite kako je deje napravite. Dakle, može li se neko od građana, mještana, Potkliće staviti na raspolaganje, evo, izvođaču radova, stručnoj službi da ih odvede? Evo, ovdje su bile šahte, da ih ponovo popravite. Zahvaljujem gospodine Mahmutović. Ja sam postavio pitanje rasvjeti ulici Ronkadele od gradskog mosta preko rijeke Bosne do raskrižja gore ulica Sarajevska i ne znam koja, prema teniskom igralištu. Od 15 sijalica, kad sam postavljao u pitanje, radile su 3 sijalice, sada rade 2. Zahvaljujem. Samira Šivojića nema. Pošto nema više ni odgovora, poštovani kolege i kolegice, dragi građani općine Zaoća, svima želim sretan i uspješan 1. maj. Zaključujem 32. sjednicu općinskog vijeća u 18.45.